Treći dan opće skupštine UN-a u Njujorku trenutačno govori predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Uključujemo se u izravni prijenos. Samo žrtvama i preživjelim? Ili su oni samo zadnje posjetnice onoga šta smo mi zaboravili i koliko smo trebali uraditi da održimo mir u svijetu? Odgovornost treba uvijek biti u središtu naših djela. Moramo se boriti protiv nekažnjavanja ratnih zločina, protiv zločina protiv čovječnosti i genocida. Nije samo pitanje pravde. To je jednako važan element sprječavanja sukoba. Nijedan zločin ne treba proći nekažnjeno, a efektivno proganjanje odgovornih lica mora biti kraće. Ne smijemo da uštedimo naše napore, moramo da završimo sa kulturom nekažnjavanja. Hrvatska podržava Međunarodni krivični sud i kao žrtva agresije tokom 90. godina ponosni smo što smo 30. država koja je ratifikovana amandmanima Kampala. Skoro ništa ne može biti spriječeno. Vrijeme će uvijek pokazati ko je bio u pravu, a ko u krivu. Ali da li je to jedina alternativa koju imamo? Suviše često se moramo baviti posljedicama našeg nedjelovanja. Suviše često, umjesto da rješavamo probleme iz izvora i u samom početku problema, trošimo suviše vremena i resursa na krizu i trošimo i nekontrolisano. To je upravo zbog toga što ignorišemo prve znakove ili jednostavno nemamo vremena niti hrabrosti da na samom početku da se uključimo. Moramo promijeniti naš pristup. Moramo djelovati na vrijeme. Moramo biti odlučni i koristiti adekvatne resurse. Ovo nije samo jedina ispravna stvar, nego je ovo pametna stvar koju možemo uraditi. Migrantska kriza je zahvatila brojne države Europe i to je savršen primjer posljedica nedjelovanja. Cijena je suviše visoka. A izazovi migracije nisu novi za nas, to je dio ljudskog postojanja, još od postojanja čovječanstva. Međutim, kada imamo 60 milijuna ljudi, migranata u svijetu, govori nam da nam nedostaje jedna sveobuhvatna politika. Potrebni su nam pravni, socijalni, ekonomski, humanitarni i logistična rješenja. Trenutna migrantska kriza i izbjeglički problem ima nacionalne, regionalne i globalne aspekte. To se ne može riješiti samo jedna država. To je multidimenzionalni problem koji zahtijeva multilateralna rješenja po pitanju odbrane protiv terorizma, preventivne diplomatije i čvrstog razvoja. Kogod želi da izbjegne ovo pitanje ili da se pretvara da on ne postoji, neće moći da opstane. Od sredine septembra skoro 80.000 ljudi koji je ušlo u Hrvatsku, moja država je pridružila Evropsku uniju i susjedne države Istočne Europe koji su podnosili težak teret ove krize. Hrvatska mora gledati na ovo pitanje iz perspektive naše vlastite države, imajući na umu historijske, trenutne i buduće globalne političke trendove. A to je najteži zadatak. Potrebno je naći pravi balans između nacionalne, regionalne i globalne perspektive. Moramo se fokusirati na mikro i makro elemente u isto vrijeme, imajući na umu šta je stvarno rizik. Ljudski životi su u pitanju, kao i budućnost brojnih pojedinaca i njihovih porodica. Ovdje tražim konsenzus unutar Europske unije. Ovdje sa ovog mjesta tražim globalni odgovor. Sa ovog mjesta tražim da se fokusiramo na vladavinu prava i na konvencije koje smo potpisali krajem Drugog svjetskog rata. Rješenje na migrantsku krizu u Europi morat će biti riješeno na najvišem globalnom nivou. To je pitanje odbrane protiv terorizma, kojeg prati ekstremizam u raznim oblicima, sve to mora biti riješeno i mora da se uništi u samoj srži. Ali to je također pitanje pružanja financijske, materijalne i humanitarne pomoć brojnim izbjeglicama.
Jednako je važno da je to pitanje efektivne administracije i čuvanja međunarodnih granica. I na kraju, ali ne manje važno, to je pitanje borbe protiv trgovaca ljudima i uništavanja njihovih mreža. Dame i gospodo, prva stvar koja nam uvijek padne na um je da obrazujemo našu djecu, naše buduće generacije. Moramo raditi više kako bismo dosegli globalno državljanstvo, kako bismo gradili ideju globalne učionice, kao što su inicijative globalnog obrazovanja, a Hrvatska je šampion u tome, ponosni smo na to. Važno je da pripremimo lekcije prema zajedničkim standardima globalnog državljanstva koja mora postati obavezna za svu djecu u njihovim godinama odrastanja.